Ja sam Lidija Lovreković, slikarica, bavim se umjetničkim stvaralaštvom, vlasnica sam obrta Art Ateljea. Ovaj obrt je u stvari započeo sa jednom idejom prije davnih 20 godina kada sam ostala bez posla i krenula iz hobija slikati, sudjelovala na raznim natječajima i dobivala svagdje prve tri nagrade. Moja sestra me u biti osvijestila i rekla: zašto ti tražiš posao negdje kad tebi ovo odlično ide. Pa sam počela raditi na razvoju umjetnosti. Kod nas možete naći proizvode, znači unikatno izražene proizvode oslikanog stakla, porculana, keramike, slika, različitih natpisa, nakita. Uglavnom, mi izrađujemo sve što klijent poželi. Većinom su materijali od stakla, zato što je sad već nekoliko godina i rekla bi duži niz godina staklo in. Međutim, imamo različite predmete od drva, od porculana, od keramike, od svačega. Prednosti ovog posla su te što vi volite raditi taj posao i što zbilja dajete sve od sebe da uspijete da napravite nešto kvalitetno i da razvijete nešto što će vaš klijent biti vrlo zadovoljan, jer njihovo zadovoljstvo je u biti i naše zadovoljstvo.